dragi prijatelji, dame i gospodo, za desetak dana, 7. aprila, Cetinje i Crna Gora slavit će novu ubjedljivu pobjedu kandidata koji na ovim izborima sa pravom nosi broj 1 zbog toga jer on jeste broj 1 i zbog toga što će ovoga puta biti prvi. A bit će prvi jer je najbolji, jer ga svi dobro poznajemo. Zapravo, on mora biti prvi jer voli Cetinje i voli Crnu Goru. Jer je naš, a ne tuđi, jer je sa nama Cetinjanima u Cetinju, a ne sa onima koji našu prijestolnicu ne doživljavaju svojom i koji ni sami sebi nisu svoji, koji su ničiji, a svačiji. Građani Cetinja nikad nisu radili protiv sebe, niti su podržavali one koji su bili protiv njih, njihove zemlje, njihovog identiteta, nasljeđa njihovih predaka i njihove budućnosti. A to se neće desiti ni ovoga puta, jer će 7. aprila Cetinje opet izabrati prvog da bude prvi i najbolji. Zato sam ubijeđen, poštovani prijatelji, da će Filip Vujanović najbolji rezultat imati upravo na Cetinju. U gradu čiji stanovnici ne mogu biti protiv Filipa, jer tada bi bili protiv Cetinja i protiv Crne Gore. Ponosni, uzvišeni i časni, Cetinjani će još jednom potvrditi da su uvijek u svoju državu, kako su to i bili prije svih i iznad svih. Nasuprot našem kandidatu, danas imamo grupu onih koji pred Cetinjane ne smiju ni izaći kako treba, koji pred Cetinjanima nisu željeli niti htjeli saopštiti svoj stav javno, tako da ih prijestolnica ove države čuje. Nasuprot tome, ta nevesela grupa ljudi kada dođe na Cetinje, umjesto konvencije javnih skupova, okuplja se po kafanama, valjda jer su one sasvim komforne da ugoste njihovo cjelokupno biračko tijelo. A sa druge strane, pitam se i kako bi mogli stati pred Cetinjane. Kako bi taj karavan malobrojnih i mogao da se pojavi drugdje do u kafani? Jer Cetinjani znaju da od onoga koji nije stao sa njima kada je trebalo, od onoga koji umjesto nacionalnog birao sitni lični interes, ne mogu čuti baš ništa dobro i vrijedno njihove pažnje. Dami i gospodo, svaki grad ima jedinstvenu biografiju. Cetinje posebno, jer nosi znamenja autentičnog skrovišta Ivana Crnojevića i države kojoj je udario čvrste temelje njene vječnosti jednom za dovijek. Cetinje jeste poprište svakog velikog crnogorskog iskušenja i ogledalo svakog istorijskog trijumfa. Zato na Cetinje nemaju što da traže oni koji su mu u prošlosti okrenuli leđa, jer je Cetinje uzdignuto iznad svih podjela, ali pamti sve uspone i padove. Cetinje je oduvijek, pa i kada je bilo najteže, znalo da je ljubav prema svojoj državi i mirna borba za njeno dostojanstvo put koji nema i koji ne može imati alternativu. A na tom putu Cetinje uvijek bilo spremno da pruži punu podršku onima koji su uvijek bili uz Crnu Goru, koji su joj bili posvećeni u danima velikih odluka i još veće odgovornosti. Sa Cetinja smo krenuli i na Cetinje se vratili da objavimo istorijsku pobjedu 21. maja 2006. godine. No sjećajući se tog vremena, nažalost, sjećamo se jedne političke frakcije koja je te 2006. godine obilazila svjetske prijestolnice i činila sve kako bi spriječila raspisivanje referenduma o državnom statusu Crne Gore. Sjećamo se njih iz perioda kada su sa vojskom jurišali na ovaj herojski grad, njegovo čojstvo i baklju crnogorstva. Ovom prilikom, vjerujem, nepotrebno je osvrtati se na brojne druge momente iz novije prošlosti, na dane kada su naši politički neistomišljenici, bilo iz Crne Gore ili nekih evropskih prijestolnica, odano i vjerno služili interesima zvaničnog Beograda, ignorišući glas svog naroda i svojih prijatelja. Istina je, u to je vrijeme najlakše bilo ući u avion i napustiti svoju zemlju i svoj narod, dijeliti savjete sa distance i služiti brojčano većem protiv manjeg. Ali to naravno nije bilo ni moralno ni ispravno.
Zato nije ispravno dati glas jednom nezavisnom Lekiću koji najviše zavisi od Mandića. Jer Cetinje ne može biti za onog koji više mrzi vlast nego što voli Crnu Goru. Jer da je voli, došao bi da glasa kao i oni iz Njujorka, Moskve, Londona, ali ipak nije došao. Čini se, uvaženi prijatelji, prvi put od uvođenja višepartizma u Crnoj Gori imamo kandidata koji ne želi da se izjasni ni ko je, ni kakvu politiku zastupa, ni šta bi uradio da one 2006. godine uopšte i želio da odlučuje o sudbini svoje države. Određeni zaključci mogu se izvesti na osnovu njegovih ili njihovih promotivnih skupova kada ugledamo dvorane ukrašene zastavama tuđih zemalja, kada čujemo poruke koje sa sobom ne nose ljubav, već promovišu ono u čemu je njihova pogubna politika svih prošlih godina imala 100% uspjeh, a to je stvaranje podjela i upiranje prstom ka jednom čitavom dijelu populacije. I tako idu i lutaju od grada do grada sa svojom prepoznatljivom ikonografijom, sa nekakvim oskrnavljenim kvazi obilježjima istrgnutim iz našeg grba. A skrnave ih jer ne žele i ne smiju dići zastavu naše države, posebno ne na Cetinju, jer nemaju ponosa, jer tvorci njihovih programa stanuju i djeluju u jednoj drugoj prijestolnici koja se ne zove Cetinje. Zato sam siguran, poštovani prijatelji, da će Cetinje i ovo kandidate ispratiti kao i sve u svojoj istoriji koji su joj se lažno predstavljali, a na Cetinje može doći opet nakon 20 godina, jer ga punih 20 godina nije ni bilo. I baš kako smo to činili u prethodnim godinama, i ovoga puta oprostit ćemo im na njihovim zabludama, jer će naš Filip Vujanović ostvariti ubjedljivu pobjedu na predstojećim izborima. Poštovani sugrađani, kako Cetinje vidim u novom predsjedničkom mandatu Filipa Vujanovića, koji je inicirao i pomogao mnoge projekte koje sada realizujemo ovdje u našoj prijestolnici. Vidim ga kao grad čiji će stanovnici biti znatno spokojni u odnosu na aktuelni period. Vjerujem da će se naši napori u pravcu privlačenja novih investicija isplatiti i da ćemo u narednom periodu svjedočiti drastičnom padu stope nezaposlenosti. A pad te stope garantuje nam i pad procenta socijalno ugroženih građana. Upravo to jeste ključni motiv svega što naša lokalna uprava vrijedi. Istovremeno, Cetinje u narednom periodu vidim i kao grad mladih ljudi, studenata koji će vrijeme provoditi u jednom od najmodernijih univerzitetskih kompleksa umjetnosti u regionu. Cetinje sa okolinom vidim i kao centar turizma. Vjerujem kako će se sa Cetinja, a prije svega ka Cetinju, osim drumom, dolaziti i na još jedan način, atraktivnom, najdužom turističkom žičarom na svijetu. Ukoliko to zaista bude tako, onda ću sa pravom biti zadovoljan, znajući da je Cetinje napokon, nakon više decenija, opet postao grad kakav zaslužuje i kakav treba da bude. I na samom kraju, sve što sam naveo i sve što se o Filipu Vujanoviću može reći, govori da na ovogodišnjim predsjedničkim izborima imamo kandidata sa zavidnim i odgovornim političkim angažmanom. Da broj jedan zasluženo pripada kandidatu koji je prije svega častan, pravičan i otvoren. Kandidatu kojeg poznajemo, kojem vjerujemo i koji će Crnu Goru i u buduće voditi naprijed. A sve što znamo o našim oponentima, poštovani prijatelji, govori nam i da je izbor lakši nego ikad. Zbog svega toga, na kraju, drage Cetinjanki i Cetinjani, koristim priliku da vas pozovem da 7. aprila svi izađemo na birališta i zaokružimo broj 1 za kandidata koji jeste i koji će i u narednom petogodišnjem mandatu biti broj 1. Naprijed,
za predsjedničkog kandidata Filipa Vujanovića, naprijed za Cetinje, jer to je naš izbor. Živjeli!